Od samog početka pojave koronavirusa, čelni ljudi Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine zalagali su se za uvođenje niza mjera kako bi olakšali gospodarstvenicima. Od predloženih 40 različitih mjera usvojene su 33. Radilo se na prekograničnoj suradnji, uvozu i izvozu roba i drugim bitnim temama za gospodarstvo. Naš glas se daleko čuo, zapravo bili smo dosta uporni, agilni i naravno naši prijedlozi su bili adekvatno obrazloženi. Što sa ekonomsko-gospodarske opravdanosti, tako naravno i sa nekih pravnih aspekata i sa aspekta međunarodnog prava. Promet koji je usporen nije stao, no za prvih 7 mjeseci ove godine statistika pokazuje pad vanjsko-trgovinske razmjene. Izvoz je smanjen za oko 15%, a uvoz za 17%. Međutim, zadržali smo izvoze koliko se god to može u određene zemlje, ali evo kažem, ipak Hrvatska, Njemačka, Italija, izvozi prema tim zemljama doista su oslabljeni i nadamo se da ćemo uspjeti određenim adekvatnim zahvatima prema kompanijama, pomoći koja se očekuje, dakle, od državnih tijela vlasti i nižih razina vlasti, dati svoj doprinos kako bi se te kompanije što prije oporavile, stale na svoje noge i krenule dalje sa izvozom. Tu moramo biti također svjesni činjenice da nije sve do samih nas, dakle da nije sve u principu do onih kompanija koje žele da rade. Industrijski obim proizvodnje i potrebe za dobavljačima su prestali, dakle naša vanjsko-trgovinska razmjena, odnosno naš izvoz prema EU je preko 70%. Danas je on naravno pao zbog toga što industrija unutar EU ne radi u punom kapacitetu. Stoga, slijedom toga, dakle posljedično imamo i taj smanjenu potražnju za našim dobavljačima i proizvodima koji se dešavaju za njihovo tržište u Bosni i Hercegovini. Na nedavno održanom sastanku s menadžmentom Luke Ploče razgovarano je o unapređenju suradnje od interesa za gospodarstvenike Bosne i Hercegovine. Zašto Luka Ploče? Prije svega jedna velika izvozno orijentirana luka za prekomorski promet, dakle za velike rasute terete, kombinirane terete, ogromne koncentracije roba. Dole postoji jako velika i sofisticirana infrastruktura. Ne samo dakle za naftu, naftne derivate, nego za sve vrste roba koje su potrebe i metalnoj industriji, željeznoj industriji, namjenskoj industriji. Prema tome postoje veliki skladišni kapaciteti, jako veliki prostor i velika ulaganja. Dakle, došlo je do promjene menadžmenta, gdje je došla jedna mlađa ekipa ljudi koja zapravo vidi šta je za budućnost i agresivno nastupaju prema svim tržištima, između ostalog Bosna i Hercegovina njima tržište. S obzirom na značaj teme, posebno za izvozno orijentirane tvrtke, dogovoreno je održavanje prezentacije skladišnih i transportnih kapaciteta Luke Ploče u prostorijama Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Nastavljaju se i druge aktivnosti komore predviđene njihovim planom. COVID ih je usporio, ali od svog ambicioznog plana, kažu, ne odustaju. I dalje radimo. Sad zadnja suradnja je bila sa američkom trgovačkom komorom, dakle AmChamom, gdje nastavimo potpisati sporazume 90 američkih kompanija u Bosni i Hercegovini, dakle ne tako malih brendova koje zapošljavaju veliki broj radnika. Dakle, idemo i dalje. Dakle, mi ne posustajemo u tom segmentu, zapravo to suština naša zapravo i jeste da smo na usluzi gospodarstvenicima, jer nismo zapravo asocijacije ili udruženje gospodarstvenika.